I pozdravljaju, danas radimo novi video. Ovo je moja nova kamera, koliko se može vidjeti. Izgleda. Znam se, nije da se znam se, znači kamera je tu. Tu je, tu je bica. Kupit ću kameru, tu je flash za nju. Snimat ću video. Čekajte, ali sad odim je mobitel. Ček, zašto nisi uzela svoj? A, tu je Larisa, trenutno iza kamere. Ne snima ona. Ja ću vam pokazati video kamere. Evo ljudi, ovako izgleda kamera, trenutno vas snimam u kameri. Evo tu je tripod, tu je Larisa, njanji. Ok, vidite. Kamera Sony, uskoro izlazi novi video od njoj. Praktički, ne. Ovo će biti video, video će biti kasnije izbačen, poslije ovo kamera, tako da vidimo se. Zatvori vrata. Rekao sam, ne, pritvori. Gdje je mama? Bez opetela. Da pijem. Znači ja pričati o koroni. Znači, ja živim u križu gdje nema korone, ali i jedan problem. Tu u Svetoj Nedelji je čovjek zaražen. Ima koronu i baš iz hota. Pričeš kod nas i na vijestima. Zato što tako i treba raditi. Dobrodošli u Antevijesti. Vijesti, vijesti na Antevijesti. Tu je Larisa, moja asistentica. Tu su Pringlesi, naš fake sponsor. Tako da znate, krenimo u vijesti, vijesti. Dobar dan ljudi, danas je zaraženo 32 osobe u Hrvatskoj. Jedna nova zaražena osoba je tu iz Hotovila. Snima se ovo trenutno u mojoj sobi. Tu je moj kompjuter koji će nam reći sve što treba. Pa, daj nam informacije. Čekajte, nešto se zablokiralo. Morat ću se ponovo hakirati. Znam se, ništa ne hakiram. Trenutno ću vam reći što treba raditi. Samo radite što vam ja kažem. Ok, ljudi, vijesti, vijesti. Koji on ima mobitel? Ne znam, nije to zvažno. Vijesti, vijesti, držišu vijesti, vijesti. 32 osobe zaražene u koroni. Danas u Hrvatskoj, neki dan, jedna osoba bila u bliskom kontaktu. Moja frendica, Lana Raspudić. I njezin brat, Pero Raspudić. Moji su bili u bliskom kontaktu sa osobom. Tako da, vijesti, vijesti, sve te nedelje dolaze. Nemojte ići izlaziti van iz Hotovila. Pogotovo ne u Svetoj nedelji. Slušajte i smirite se. Nemojte uzrujeni, samo ostavite u kući. Neka djeca najmlađa idu u pekaru. Zezam se ne u pekaru, već u dućane. Znači, najmlađe djeca treba ići u dućane, zato što najmlađe djeci ne može biti ništa. Oni su otporni na koronu, a sva djeca iznad 10 godina ne bi smjela ići van. Naprimjer, Larisa Kirović ne bi smjela ići van, zato što ima 12 godina. Ali 14 godina, ja imam 12 godina. Onda ni ti ne bi smio. Tak šuti! Neće, postoji mogućnost, ako je baš hitno, ako treba u dućan, odite. Ali, ne prijavljeno je poručio. Pa ti imaš šuti. Više od 12, od 10. To se tako radi, ljudi, želite još u vijesti vijesti, javite se na vijesti vijesti. Javite se na vijesti vijesti.